Prošle subote u Westgateu bila su pripremljena događanja za sve uzraste. Obilježen je tako posljednji od 10 dana rođendanske proslave povodom 10. godišnjice ovog trgovačkog centra. Proizvodi i usluge izlagača povodom Dana beba, djece i trudnica počeo je već u 10 sati. Sajamska ponuda bila je raznolika, a zabavni program kao i uvijek oduševljavao je sve uzvanike. Bilo je glazbenih trenutaka, klub i kutak za ples te ritmiku, brojnih natjecanja za djecu, fora priča za najmlađe i tako u nedogled. Uslijedio je događaj večeri i rođendanski koncert Lane Jurčević u 18 sati. Westgate Shopping City opravdao je ovogodišnji slogan jer bio je ovo uistinu rođendan za 10. Westgate Shopping City.